prije svega nismo dobili ono što smo očekivali. Ja mislim da smo to doista zaslužili. Ja sam sigurna da u drugom krugu ćemo dobiti rezultat koji će biti doista, ja bih rekla, vrednovanje svega onog što smo napravili. I to je to, ništa nije stalo. Jel? Vidi se u pravilu ko je pobjednik ovih izbora. Mi smo dobili, ja sam osobno dobila više od 20% od gospodina Žinića koji su izgubili, nisu ponovili rezultat na prošlim izborima, izgubili su i za župana, ali su izgubili i za skupštinu. Vidjeli ste po Dontu za skupštinu, znači mi imamo ovog trenutka Hrvatske laboriste koji uzimaju 5,% i naravno druge birače. Ja sam sigurna da će oni podržati u drugom krugu mene i kao županica svih građana sam sigurna da ću dobiti te glasove. Za 14 dana je taj drugi krug, hoće li se kampanja razlikovati, što će sad u ovih 14 dana? Pa na ta pitanja ćemo vam sutra odgovoriti, vidjet ćemo kako ćemo složiti kampanju. Kampanja je uvijek kampanja za povjerenje birača, jel? Prema tome vidjet ćemo, znat ćete sve kako ćemo krenuti u kampanju.